Lijep vam pozdrav naši dragi gledatelji i dobrodošli u prvo jesensko izdanje emisije Tu oko nas. Ponovno smo s vama i ovog put vas čekaju zanimljivi gosti, zanimljivi prilozi. Evo što vam to donosimo u sljedećih 50 minuta. Nacionalni je tjedan dojenja koji se obilježava i u Vinkovcima. Dojenje je najprirodniji način hranjenja bebe koje ima niz povoljnih utjecaja kako za dijete tako i za majku. Više saznajte u emisiji. Premijeru komedije u gradskom kazalištu Joze Ivakića naziva Shakespeare Pir najavljuje nam redatelj predstave Dražen Ferenčina i mlada glumica Sara Lustig. Vinkovačku kazališnu publiku čekaju novi zabavni trenuci uz daske koje život znače. Pjesma, ples, veselje, šarenilo, osmjesi malih sudionika, osmjesi publike. Mnogo toga lijepog obilježilo je početak dječjeg tjedna u gradu na Bosutu. Čuli ste naše današnje teme, ostanite uz emisiju Tu oko nas. No kao i uvijek, prije nego što počnemo s našim temama, prvo ćemo pogledati najnovije vijesti. Dobar dan, pratite vijesti Vinkovačke televizije. Invalidi Domovinskog rata ne prihvaćaju nikakve razgovore sa srbijanskim ratnim veteranima sve dok Srbija ne prizna da je izvršila agresiju na Hrvatsku i pokloni se žrtvama, te dok se ne pronađu nestali, izjavio je predsjednik HVIDRA Josip Đakić. Naglasio je i da o tome sa srbijanskom stranom trebaju razgovarati službene hrvatske vlasti, a ne branitelji. Ne znam s kime je Klem to dogovarao, ne znam koga on zastupa i u čije ime govori. U ime 37.000 invalida Domovinskog rata koje ja zastupam, to sigurno ne stoji, rekao je Đakić. Predsjednik HDZ-a Andrej Plenković izrazio je uvjerenje da bi danas, a najkasnije sutra, trebali biti u poziciji reći da su s Mostom nezavisnih lista postigli dogovor o cjelokupnom paketu suradnje. Predsjednik HDZ-a novinarima je ispred središnjice stranke rekao kako su u protekla tri tjedna vrlo temeljito razgovarali. Nakon današnjih razgovora mislim da ćemo svi biti u poziciji malo jasnije konstatirati do kojeg stupnja suradnje su došli HDZ i Most. Moj cilj ostaje da u ponedjeljak na konzultacijama kod predsjednice Republike Kolinde Grabar-Kitarović imam potrebnih 76 potpisa i da nakon toga krećemo u ono što je najbitnije, formiranje vlade do prve sjednice Sabora, naglasio je Plenković. Dani općine Nuštar započeli su obilježavanjem okupacije Marinaca 1. listopada. 2. listopada obilježena je okupacija Cerića. 5. listopada značajan je po najžešćem neprijateljskom napadu na mjesto i velikoj pobjedi nuštarskih branitelja. U spomen na sve njih danas su kod spomen obilježja položeni vijenci, a na nuštarskim ulicama održana je atletska utrka učenika osnovne škole Zrinski. Svečana sjednica bila je prigoda za prisjećanje na dane ponosa i slave, dane u kojima je agresor slomio zube na Nuštru i njegovim braniteljima. 2,5 desetljeća kasnije Nuštar je mjesto ugodnog življenja infrastrukturno u potpunosti uređen. Ja sa sigurnošću mogu reći da je Nuštar, zahvaljujući hrvatskoj vladi, odnosno mojim prethodnicima u općini, jedno od najljepših naselja u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Kontinuirano se radi na tome da bude ugodno mjesto za življenje i da bude svim žiteljima općine Nuštar ovdje ugodno živjeti. Mi kao vijeće i kao općina se trudimo i pomoći i obiteljima da lakše nose ovaj teret današnjice. U okviru obilježavanja Dana obrane i Dana općine Nuštar, Streljački klub Noster je organizirao je tradicionalni 10. turnir u gađanju standard zračnim oružjem. Na natjecanju su nastupile 54 strijelca u svim kategorijama iz Zagreba, Osijeka, Valpova, Belog Manastira, Koške, Vinkovaca, Vukovara i Nuštra, među njima i nekoliko reprezentativaca Hrvatske. U ekipnoj konkurenciji u disciplini zračni pištolj prvo mjesto osvojio je Osijek 1784, dok je u disciplini zračna puška najbolja bila zagrebačka Kustošija. Vrijeme sutra djelomice sunčano s promjenjivom naoblakom, uz više oblaka poslijepodne i navečer. Ujutro u unutrašnjosti mjestimice magla, a slabe kiše može biti ponajprije prema kraju dana. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom od 0 do 6, najviša dnevna od 11 do 17 stupnjeva Celzijevih. Toliko u vijestima, ostanite uz naš program. Hvala vam za pozornost. Doviđenja.
Nacionalni tjedan je dojenja. Povodom istog, patronažne sestre Doma zdravlja Vinkovci održavaju radionice o važnosti dojenja. U studiju pozdravljam patronažnu sestru Željku Čavar. Dobro nam došli. Hvala. Te majku voditeljicu grupe za potporu dojenja Liviju Bago. Dobro nam došli. Dobar dan. Evo, možete nam odmah na početku reći kako teku radionice, kakav je interes? Pa odaziv, ako moram priznat, nije baš ovoga. Ne odazivaju nam se baš u većem broju. Počeli smo sa radionicama od ponedjeljka. Jel to možda znači da nema dovoljno trudnih u Vinkovcima? Pa, između ostalog, može biti, da, može biti to. Znači, počeli smo od ponedjeljka, znači s radni dan od 10 do 12 sati. Znači, imamo postavljeni štand na Kozu, znači u samom centru grada, i to moramo zahvaliti Crvenom križu, znači gospodinu Branku što nam je dodijelio taj štand, i naravno djelatnicima Crvenog križa jer su nam pomogli, jer su nam dopremili štand baš onak do samog Korza. Znači, na štandu dijelimo promotivne materijale o dojenju. I onda u radionicama radimo, znači, sa trudnicama i majkama, znači objašnjavam tehnike dojenja, objašnjavam kako izdajati pomoću izdajalice, i naravno se o brizi o novorođenče, znači kako presući dijete, kako pravilno držati dijete. Znači, jedna trudnica je i s nama. Da. Tako. Ja bi samo još sad htjela reći u vezi štanda da bi pozvali majke i koje doje i koje ne doje, i koje su prestale dojiti i rano, ili koje nisu uopće dojile, jer su nam one važne za budući rad naše grupe, da znamo kako trebamo usmjeriti i gdje je u stvari, gdje je zapravo sve. Što zapravo želite poručiti svim ovim? Da je dojenje jedini prirodni način prehrane koji je potpuno prilagođen djetetu. Koji su to povoljni utjecaji, kako za majku, tako i za dijete? Tako, znači za oboje. Znači za dijete u tome što, znači, kemijski sastav majčinog mlijeka, to je i znanstveno dokazano, znači potiče, recimo, razvoj centra, znači razvoj živčanog sustava, znači puno boljoj mjeri nego što je to znači na adaptiranom mlijeku dijete. Zatim tu djeluje pitanje je, recimo, laktoferin. Znači, on potiče veću koncentraciju, znači, željeza, znači da se obnavlja u našem, znači, u djetetovom sustavu. Znači, veća je apsorpcija nego kad se dijete hrani na adaptivnom mlijeku. Isto tako, dojenjem se pojačava imunitet, znači puno bolje nego kod djeca koja nisu dojena. I time isto tako i, znači, manje su bolesna, manje su podložna tim respiratornim virozama. Znači, bolje se razvijaju općenito. Tako, bolje se općenito razvijaju. Isto tako i što se tiče i pogodnost za majki, u kasnijoj dobi smanjuje se rizik za nastanak kroničnih bolesti tipa osteoporoze, zatim reumatski artritis i onda dijabetes i tako i ostale. Koliko su majke, a i buduće majke, upoznate sa svime tim? Pa sad ovisi, znači ne mogu točno reći u postotku, ali ja mislim da su medijski dosta, da je dojenje dosta zastupljeno. Dostupne su informacije, da. Samo da pitanje. Da, a sad kad vam dolaze na radionice, koja su možda to najčešća pitanja? Najčešće na radionice su dosta dolazile najčešće žene i majke koje su uspješno dojele ili koje su imale problema koje su uspješno riješile, ali bi mi baš zbog tog voljeli da imamo ove koje stvarno imaju probleme, kojima zapne. Jer na radionicama aktivno sudjeluje, znači cijela je grupa aktivna, i majke, i dolaze bez obzira na dob djeteta, i aktivno sudjeluju i majke i voditeljice grupe koje su educirane, a međusobno se razmjenjuju iskustva, tako da najčešće tako se i rješavaju problemi. A najčešći problemi u dojenju su, često se misli da mlijeko može biti slabo, da ga može ne biti, da se može ne stvoriti, zbog
plača djeteta, majke misle da je dijete gladno, zbog toga što se budi noću misle da je gladno. Na prihvat bradavice isto. Da, hvat bradavice je važan, jer ako dijete dobro ne hvata, dojenje tad može zaista biti neučinkovito, ali su svi problemi rješivi. Pojavljuju se tada i kombinacije dohranjivanja. Tako je. Da, koje nastojimo izbjeći na dohranu sa ovim adaptiranim mlijekom, zato upravo postoje te grupe. Siguran put od odustajanja od zapravo prirodnog načina? Ako se ne jave, recimo patronažne sestre, ako se ne jave nekom liječniku ili se međusobno našoj grupi ne jave, onda ako nemaju potporu obitelji, onda da nastave sa dojenjem, onda im je najlakši način uzeti bočicu i napraviti adaptirano mlijeko. Kako prepoznati uopće da je dijete gladno i koliko im davati hrane, koliko god požele ili... Evo, ako u početku, znači najbolje je, znači ne gleda se na sat. Znači u početku, znači kad se, znači novorođenče, čim se rodi, ono vam nema kapacitet želuca sa nekih 60 minuta da može odjednom cijelu bočicu pojesti. Znači to su vrlo male količine, znači veličine do 5 ml i onda se ono sve bude, znači kako bude s razvojem veće, onda se postupno i želudac povećava. Iz tog razloga, znači u početku treba, znači češće postavljati na prsa. Znači ako bude i svaki sat, sat i po vremena, dva sata, znači to je normalno. Jer obično mama misli da to prečesto i onda zbog toga odustaju da je to dijete gladno. Znači može tako slobodno odmah u rodilištu se staviti, znači svakih sat i po vremena i tako će se dijete naviknuti i mama isto na kako postaviti dijete na prsa. Kad je dijete mirno, znači čim mama vidi da dijete počne miškoljiti, znači se počne miškoljiti, počne okicama ići lijevo-desno, trpati ruke u usta, znači vrijeme za postaviti na prsa, a ne čim zaplače. Znači, vrijede li ta pravila za svaki par mamu bebu ili je to možda jedinstveno? Pa u početku bolje tako postaviti, inače neka djeca znaju tako vino baš spavati, znači ne pokazuju te znake gladi, znači te rane znake gladi, nego odmah čim zatraže jesti mora im se dati. Ali zato u početku treba znači malo vježbati, znači da se mama nauči i dijete isto postaviti u pravilan položaj i ona kasnije će sve to dobije od mjesec, dva mjeseca biti nešto lakše. Ja bih još sad samo dodala da dojenjem dijete pojede onoliko mlijeka koliko želi i koliko mu je potrebno. Dakle. I da često onda majke kad daju mliječnu formulu za bočicu misle da dijete kad pojede cijelu tu bočicu da je bilo gladno. Ali u stvari pojede bočicu zato što drugačije je princip sisanje bočice, drugačije je kada doji. Teže je kada doji, malo mu teže ide. Isto i oni ušu su u bočicu pojedu, znači neki 60 ml i onda oni budu spavaju. A to svi misle, znači oni su zadovoljni. Oni nisu zadovoljni, to je kao kad mi pojedemo puno veću količinu hrane na brzinu i onda nismo ni za što. Tako su i oni. Isto tako u toj kombinaciji. I onda isto tako iz tog razloga, kad se da bočica, onda se više i rasteže želudac i u kasnoj dobi znači djeca su ta slona debljanju, jer nemaju taj osjećaj sitosti. Tako da isto je. A do kada dojiti i kada prijeći na pravu hranu? Znači na krutu hranu. Znači Svjetska zdravstvena organizacija i UNICEF preporučuju isključivo dojenje, znači do navršenih 6 mjeseci i dojenje uz krutu hranu do druge godine života, odnosno dokle god to dijete želi. Znači, ali preporuka je isključivo dojenje do 6 mjeseci i onda polako postupno početi sa krutom hranom. Prije to bilo periodi od 4. do 6. mjeseca, ali se uspostavilo da djeca sa 6 mjeseci zbog svog razvoja, znači bolje prihvaćaju kašice, znači bolje prihvaćaju krutu hranu nego sa 4 mjeseca, znači bolje su razvijena. Tipa recimo, znači one mogu jesti sa 6 mjeseci, sa 4 mjeseca ne mogu. Isto tako sa 6 mjeseci oni mogu, znaju i žvakati, a sa 4 mjeseca znači samo znaju sisati. Tako da je tu isto jedan razlog. I naravno i tu je i probavni sustav je razvijeni sa 6 mjeseci nego sa 4, tako da mogu lakše probaviti ovu krutu hranu. I tu je imunološki sustav isto razvijen.
pa onda znači postoji manja mogućnost alergijske reakcije kad krenu sa 6 mjeseci. Vi ste već majka, za mjesec dana postajete drugi put. Što bi preporučili ženama koje prvi put postaju majke? Prvi put, da, pa meni bi sad bilo recimo da sam prvi put majka, koliko toliko lakše da sam se unaprijed više informirala o dojenju i čula ovo što sad znam. A informacije su stvarno dostupne svuda, samo je važno u kojem se smjeru ide. Jer ako ste okruženi majkama koje ne doje ili bakama, svekrvama koje često misle da je dijete gladno i žedno, onda naravno da će ići u tom smjeru. A recimo ja sam se nakon što sam rodila uključila u grupu za potporu i tad sam najviše toga naučila i saznala, tako da mi je zbog tog bilo lakše i s tim da sam se stvarno okružila majkama koje su dojele, imala sam njihovu potporu. A potpora je neupitno važna. Moramo reći i to kako da se jave vama, da se priključi možda grupi. Sada trenutno su grupe svaki prvi petak u mjesecu od 11 sati u prostoru stomatološke ambulante. I bez obzira na dob djeteta i da li doje, da li ne doje, kakvi su problemi, mogu doći, ima igraonica za djecu. Družimo se nekad sat, nekad dva i ne razgovaramo samo o dojenju, nego o mnogim temama vezanim za dojenčad i malu djecu, o zdravlju, o prehrani i tako. A sljedeća nekad radionica povodom nacionalnog tjedna? Pa, znači, čeka se sljedeća godina, tako da nadam se da će doći u što većem broju. A ovaj tjedan smo još smo tu, tamo, znači, na korzu, na štandu. I petak smo tu. I otvorena su vrata. U kojem vremenu, moramo reći isto? Znači od 10 do 12 sati. Evo, možda je ovo malo nezgodna tema i za muškarce, a koliko su oni zapravo uključeni očevi u sve to? Zavisi od obitelji do obitelji, ali mislim da su u većini slučajeva muževi potpora svojim ženama. Tu imamo isto tako i trudnički tečaj. Isto tako sad od 19. do 21. 10. naše organizira naš dom zdravlja i tu isto govorimo o temi o dojenju. Tako da su isto oni odmah upoznati sa dojenjem. Evo, ja se iskreno nadam da će biti što više trudnica u sljedećem vremenu, da ćete imati što više članica. I hvala vam na današnjem gostovanju. Hvala vam. Svake godine Ceričanci u okviru Dana općine Nuštar kao sastavnica te lokalne jedinice organiziraju za svoje mještane druženje s članovima brojnih udruga. Lovci tako su mještane počaste svojim specijalitetima i drugi se potrude pripremiti nešto zanimljivo. Sve se začini koncertom Kuda, čijim članovi su ove godine u gosti došli prijatelji iz Metkovića. Ova lijepa ceričanska priča započela je svetom Isom zahvalnicom. Valjalo je svevišnjem zahvaliti na plodovima. U središtu sela okupili se članovi udruga. Lovci su odlučili počastiti mještane lovačkim čobancem. Što je potrebno za dobar lovački čobanac? Pa prije svega, znači, kvalitetne namirnice, meso, kvalitetno divljači, znači veprovina, srnetina, bude tu malo i junetine i tako. I normalno začini, paprika, prije svega paprika kvalitetna. I koliko će biti čobanca? Pa ovo je kotao 90 litara koji pripremamo večeras. Od kojeg će biti kolika porcija? Pa mi se nadamo jedno 150 do 160 porcija. Sve udruge koje djeluju i rade u Ceriću prezentirale su svoj rad. Na ovaj način željelo se pokazati zajedništvo na koje su Ceričanci od uvijek bili posebno ponosni, a koje su apostrofirali i predsjednik mjesnog odbora Ivan Nedoklan, ali i načelnik općine Nuštar u čijem je sastavu Cerić. Želim sam postići ono što je Cerić nekada bio i što je zapravo i ostao sada, da se zadrži ta tradicija, da ostanemo taj neki, da zadržimo taj duh zajedništva. Želimo se sjetiti sve žrtve u Domovinskom ratu i zapravo napraviti jedno veliko, veliko druženje na ponos i čast svih Ceriđanaca. Ceriđanci uvijek pokazuju zajedništvo koje malo ko može napraviti. Okupe ljude, ljudi se druže, ljudi se zabavljaju, jednostavno imaju taj neki štih koji, malo mi je nezgodno reći, ali mi Nuštarci ne možemo napraviti.
a na to su se, kažu, zavjetovali jednim drugima. Ovdje na Ceričanskom čošku organizirali su koncert Kudovci, gdje su zajedno s gostima iz okolice Metkovića zabavili svoje sumještane. Pjevalo se i pocikivalo, ali i plesao linđo. Nešto reći o ovom današnjem koncertu, teško je da se ne vratimo 5 godina unazad, kada je naše društvo obilježavalo 40 godina postojanja. Tada smo zapravo počeli sa organizacijom redovito godišnjeg koncerta našeg društva, koji uvijek bude u terminu Dana obrane i Dana općine naše općine Nuštar. Od tada pa do danas redovito svake godine organiziramo svoj godišnji koncert. Nastojimo ga tematizirati. Ove godine tema je koncerta je Sokak ili naš cerički čošak, kako mi to kažemo. Zajedno s nama na koncertu nastupa kulturno-umjetničko društvo Župa Bagalović iz Krvavca i ženska pjevačka skupina Grofice iz Nuštra. Evo, tematizirali ste, kao što ste rekli. Što želite zapravo poručiti ovim koncertom? Pa, mi smo prije 5 godina dali obećanje našim mještanima. Kada smo prvi koncert organizirali, tada smo ovdje na pozornicu rekli da nikada iz Cerića neće nestati pisma i pocik divojaka i zvuk tambure. I svake godine ih podsjećamo na to. Ovaj koncert je izvršenje tog obećanja. A obećanje su ispunili gosti. Njihova zadaća bila je otplesati linđa. Možemo se smatrati kao dijelom ovoga sela i ovoga ovdje naroda. Ovdje ćete pokazati dio svoje kulture, što? Predstavit ćemo pjesme i plesove Donje Neretve i predstavit ćemo hercegovačku poskočicu linđa, koju su baš domaćini tražili da je otplešena. Zato što je odavde dosta hercegovaca, da, vjerovatno, pretpostavljam. Hoćete njih naučiti plesati linđo kad već su to tražili? Pa, poslije ćemo imati zabavu, ja ne vjerujem da nećemo i poslije zabalati, što mi kažemo, dole i zaplesati. Pa nadam se, pošto su oni vrsni plesači, neće njih biti problem to uhvatiti. Ne sumnjamo da se zabalalo i uhvatilo, kako su rekli gosti iz Krvavca, i da je ovo cevičansko druženje potrajalo do dugo u noć. Povodom 400 godina od smrti Šekspira, gradsko kazalište Joza Ivakić pripremilo je novu koprodukciju s kazalištem Virovitica. U studiju pozdravljam glumicu Saru Lustig, dobrodošla. Hvala. Te redatelja Dražena Ferenčinu, dobro nam došli. Bolje vas našli. Suradnja dva u kazališta se nastavlja. Da, nije ovo već, nije rijedak slučaj, već smo mi radili poprilično, evo zadnja predstava, ja vjerujem da dobro i Vinkovčani, naši Virovitičani sigurno znaju, Nećeš razbojniče, predstava koju smo eto negdje u zadnjih godinu dana odigrali nekakvih, pa ja mislim da je sad već blizu 50. izvedbe, što je eto za... Kako ste zadovoljni vinkovačkom publikom? Inače ili jako, naravno. Gledaj, pa Vinkovci imaju itekako profiliranu publiku koja prepoznaje kazalište. Znamo da festival glumca tu već traje niz godina. Tako da je to, radi se prilično, mislim da neću pretjerivati ako kažem zahtjevnoj publici, ali koja je eto navikla na dolaske velikih kazališta, Gavele, Komedije, Kerempuha, HNK, Zagreb, Osijek. Tako da oni itekako znaju što je dobro kazalište i ne možete im podvaliti bilo šta. I to je u redu. Mislim, neki kriteriji moraju postojati. Kako ste zadovoljni možda? Kako ovu predstavu čekaju? Ne znam, jako me zanima kako će reagirati, jer se radi onak jednom malo drugačijem pristupu Šekspiru. Naime, eto, mi smo pokušali njegovih, on je navodno napisao 37 drama. Pa evo, kažem navodno zato jer šekspirolozi, teoretičari književnosti mu možda neke i osporavaju, ne zna se da li je baš on autor svega toga, ali no, uglavnom još uvijek stoji da je on autor 37 drama. Mi smo pokušali svih tih 37 spojiti u jednu predstavu. I ovoga, jako me zanima kako će, mi sad jesmo u zadnjoj nekakvoj završnoj fazi, ali ona zadnje svoje mišljenje morat će ipak dati publika i jedva čekam, moram priznat, petak, pa da čujemo kako oni reagiraju na ovo što smo mi napravili. Ne znamo je li Šekspir to sve napisao, ali znamo da u predstavi nastupa i Sara, prvi puta u Vinkovcima. Nastupa prvi puta je premijera.
Igrala sam već, ja mislim, kabare ovdje i još nekakve predstave, ali ovo je sad prva premijera i baš sam sredna, jedva čekam. Možeš nam evo malo reći u svojoj ulozi? Pa to nije jedna uloga, to je 36 drama, to je 37. Znači ima ih puno. Znači od Gertrude do, ne znam, Kleopatre, svega, uglavnom svega. Ja bih voljela najviše zapravo da publika vidi onaj drugi dio, onaj iza scene, dok se mi preslačimo. Kaos. Kaos iza kulisa, da. Ova, ali eto, da ima ih puno. Možete nam reći onda malo čenitije zapravo kako će biti ta predstava izgledati? Pa da, evo, već smo malo dali nekakav onak okvir, znači pokušali smo, zapravo ne, nije sad da se radi samo o, o Šekspirovom opusu, nego predstava i započinje zapravo i upoznavanje uopće sa Šekspirom, njegovom biografijom, tako da ako, evo, recimo pozivam sve srednje škole, osnove ili ko već... kome to ulazi u gradivo. U lektiru. Tako je, u lektiru. Zapravo može se stvarno nešto i naučiti o Šekspiru. A nakon toga mi je eto tih 37 predstava, 37 drama pokušavamo. Pa ja sam siguran jedan, bar je meni još uvijek vrlo zabavno, makar sam odgledao 50-ak proba. Moram priznati da još uvijek se jako dobro zabavljam. Sve smo to pokušali na jedan prilično duhovit način. A da onaj ko zna malo i poznaje Šekspira, vjerujem da će itekako biti zadovoljan. U svakom slučaju siguran sam da neće požaliti ko god dođe na predstavu. Biće vrlo duhovito, brzo, dinamično. Evo, Sara je rekla, iza scene je strašan kaos. Svako od glumaca igra po 10-15 uloga. Gaze jedni preko drugih. Da. Koliko je to sve bilo zahtjevno? Rekli ste 50-ak proba. Vrlo. Pa recimo, da nekakvih 50-ak proba, vrlo, vrlo zahtjevnih, ali evo, svi su mladi. Glumica, glumice, ali uvijek je zabavno. Stvarno je zabavno, svakoj probi je nešto novo i što se mi više zezamo, to je zapravo bolje. I eto, nam se da će se publici svidjeti. Kakva je glumačka ekipa? Zadovoljni? Ma naravno, itekako. Radi se o šestero od vrhunskih profesionalaca. Vinkovčanima, naravno, dobro poznat Vlado, ko, nažalost, jedini član kazališta Vinkovci, što mi čak i spominjemo u predstavi. Mala poziv gradskim ocima, možda bi bilo u redu još primiti, možda dvoje, troje angažmana. Da ne padne sve na njega. Da on jadan ne mora baš biti u svakoj predstavi, ali apsolutno je odličan. Tu su iz Virovitice Goran Koši, Igor Golub, čim zaprem, pomozi mi. Goran Vučko. Goran Vučko također, inače moramo napomenuti, Cara i Goran Vučko su nove snage Virovitičkog kazališta, evo, od nedavno u angažmanu. Monika Lanščak, ko studentica, još uvijek prva godina Akademije Osječke, porijeklom također iz Virovitice. Tako da, šestero ljudi koji... Ja sam preskočio koga? Nisam, valjda. Da, nisam. Šarovnika ekipa. Svega. Scenograf je svima dobro poznati Dubravko Mataković i naravno ko, evo, ovdje prisutnog plakata autor. Moram priznat, meni je jedan od dražih plakata uopće u mojoj karijeri. Ima li ova komedija možda neku ciljanu publiku? Spomenuli ste dobro će doći. Dobro će doći mlađim, ali stvarno mislim da je to negdje od 14 pa do 114. Tako da, apsolutno, svi su pozvani. Vjerujem da će svako dobiti onaj neki dio koji će mu biti zanimljivi i stvarno mislim da niko neće požaliti koji je došao na predstavu. Evo, čuli smo od redatelja, nova si glumica u Virovitici. Da. Kako ti se čini do sada? Pa meni je super. Mislim, prvo moram biti zahvalna zato što sam dobila posao, nisam ni završila magisterij još do kraja. I mislim da je svakom glumcu zapravo veliki, veliki uspjeh dobiti posao tako brzo. To kao prvo. A drugo, dobiti posao u takvo okruženje, u takvom ansamblu, s takvim, ne znam, redateljima, tako da sam ja prezadovoljna. Meni jesi li ranije imala priliku glumiti u ovakvoj nekakvoj predstavi? U ovakvoj nikad. Nikad u ovakvoj. Eto, da se sve postaje prvi put. Da. Dokud sežu ambicije?
Šalim se, ne do Holubu, da. Ne. Meni je za sad dobro tu gdje jesam, a vidjet ćemo, Bože dragi. Evo, možemo za kraj zapravo pozvati našu publiku da dođu. Apsolutno, znači premijera je 7. u petak, sljedeća izvedba je subota, u subotu 8. A onda dalje, eto, dobit će informacije kod propagande kazališta Vinkovci i kazališta Virovitica. Evo, hvala vam na današnjem gostovanju, nadam se da će publika je biti puna. Apsolutno, računamo s tim, hvala vama. A mi nastavljamo u kulturnom tonu. Vikend je obilovao kulturnim događanjima. U sljedećim minutama uživajte u onim koje su zabilježile naše kamere. U razdoblju od 20. rujna do 26. listopada pod patronatom Ministarstva kulture i Uprave za zaštitu spomenika kulture održavaju se Dani Evropske baštine. U središtu pozornosti su lokalne zajednice i baština. Predviđeno je održati 70 različitih događanja u 30 mjesta u Hrvatskoj, među kojima su i Vinkovci. Tim povodom u Gradskom muzeju održana je radionica na kojoj su vođinačke počimajle pjevale uskrsne napjeve. Bila je to glazbena kulisa radionice u kojoj su izrađivana uskrsna jaja opletom ili vezanjem. Mi smo ugostili družinu, nevladinu udrugu iz Zagreba koja skrbi o tradiciji obiteljskih hrvatskih zadruga, jer je upravo družina predložila ovo umijeće na razinu Ministarstva kulture za zaštitu. A zašto smo mi to htjeli zaštititi kao nematerijalnu baštinu našu Hrvatsku? Zato što u jednoj knjizi na koju sam ja naišla, koja je objavljena u Njemačkoj, u 80 predmeta, ponuda, vrsti jaja iz cijeloga svijeta, jedno jedino jaje je bilo iz Hrvatske i Širokog polja kod Đakova. I zato smo evo zaštitili upravo kao naš identitet. U Vinkovcima u ogranku Matice Hrvatske održana je večer poezije. Glavna protagonistica bila je dobitnica nagrade Goran za mlade pjesnike Goranovo proljeće 2016. Mateja Jurčević. Mlada autorica naglasila je kako joj je ta nagrada veliki poticaj za budući rad i potvrda dosadašnjeg rada. Inspiraciju pjesnikinja Jurčević pronalazi u egzistencijalnoj tematici i po tom pitanju ističe kako je zastala u 60. godinama prošloga stoljeća. Moja poetika, kako je naglasila, oslonjena je na Slavka Mihalića i krugovašku poetiku. Tako da i ova nova zbirka, odnosno rukopis, je koncipiran tako da se propituje jedno temeljno egzistencijalno pitanje, a to je pitanje ludila. U listopadu počinje uređivanje zbirke, a krajem godine bi trebala biti tiskana. Komedijom Motel Mrak Dore Del Bianco scena Martin Hrvatskog doma iz Vukovara otvorila je ovogodišnju kazališnu sezonu. U predstavi igraju Željko Mandić, Anita Schmidt, Selena Andrić, Vanja Gvozdić, Dina Vojnović i Ognjen Petković. Režiju potpisuje Dalibor Jurišić. Riječ je o komičnoj kriminalističkoj priči. Komediju iz pozicije običnog čovjeka iz naroda napisala je 2003. Dora Del Bianco kao apsolventica dramaturgije Zagrebačke akademije dramskih umjetnosti. Kritika ju je ocijenila kao briljantnu komediju. Motel Mrak, ime je motela u kojem na putu u Njemačku odsjednu djevojka i dobrostojeći gospodin, gdje im se stjecajem čudnih okolnosti planovi promjene. Ne možemo otići do tog inozemstva, vratimo se kući natrag na svoju zemljicu i obrađujemo je i dalje. Ukratko. Da, gdje si tu? Nema da nije. I najbolje ti je kod kuće, to je poruka predstave možda. Još jedan kulturni događaj obilježio je ovaj vikend u Vukovaru. U ogranku Matice Hrvatske predstavljena je knjiga Povratak zavičaju Vinka Juzbašića. Riječ je naime o knjizi u kojoj su sabrane sve reportaže koje u posljednjih 15 godina autor objavio u katoličkim medijima u Hrvatskoj i Srbiji. Svojevrsni su to putopisi nastali tijekom autorovog putovanja po Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, odnosno Europi.
Svi oni koji budu čitali knjigu vrlo lako će vidjeti o čemu se radi. Pomalo je čudno da ja odlazim na putovanja, a zapravo govorim u knjizi koja se tako i zove Povratak zavičaju. Ali zapravo ja iz zavičaja gledam Evropu i svijet i nju donosim kod sebe i uspoređujem sa mojim Bošnjacima, mjesto u našoj Srijemskoj županiji, sa svim onim događajima koji se događaju i u Evropi pa i kod nas. Ženska rekreacija u Ivankovu postoji već 40 godina. Sa mnom je i voditeljica te rekreacije Katica Gudlin. Dobro nam došli. Hvala, još bolje vas našli. Te Evica Kovačević. Dobro nam došli također. Hvala također. Evo imamo našli. Mnogo tu uspomena. Svega ste nam donijeli. Na brzinu. Na brzinu je sve to stiglo. Imamo čak i voće, značajke zdravog života. Je, jer kažu zdrav život, tijelo, zdravo se hraniti i tijelo vježba, da su to kao konji i kočije, jedno uz drugo da ide. Kako je to sve počelo? Pa počelo ovako u staroj zgradi školskoj, pošto sam ja bila nastavnik tjelesnog odgoja i tako smo se počeli družiti srijedom. Obavezno srijedom i srijeda je do dan danas ostala, pošto naši dečki, sada muževi, su gledali nogomet, mi smo si to uzeli vrijeme za sebe i kad smo došli, dobili novu školu, novu dvoranu, od tad je to počelo onako zbiljno. Znači, srijeda je u Ivankovu dan za Ligu prvaka i ženske rekreacije. Od 8 sati, kada djeca napuste školsku zgradu, onda mi imamo. Ima mnogo uspomena, kao što vidimo. Vi ste od samih početaka. Jesam. Zbog čega ste to pokrenuli? Evo, rekli ste... Da. Rekli ste... Evo šta. Ja mislim da svi odrasli trebaju sebi probuditi dijete. Ja sam to dijete od uvijek. Volila sam se igrati, volila sam, neki kažu da se volim nametnuti, istaknuti. Ne, volim biti organizator, a volim se zabavljati jer to radim sve iz svog osobnog gušta. Hvala Bogu, imam dobrog muža koji mi to sve podržava i tako da je evo to sve godine i zdravlje dozvolilo, pošto sam, kažem, nastavnik tjelesnog odgoja, 4 godine u mirovini i ja svima ističem da još 2 godine i 70 ću navršiti. Sada uvodim mlađe, imam i sad kraj sebe mlađu jednu rekreativku, ali i za voditeljicu mlađu kandidiramo. Mislim, rekla da mora biti izbori Panić Danicu, ona je ovako mlađa, sposobna je, voli se isto igrati, poletna je, požrtvovna, jer tu se moraš puno sebe davati, puno tolerancije raznih osoba. Moramo reći, prošlo. To je sve volonterski se odrađuje. Sve volonterski. Cijele. Gospođa Evica je jedna od mlađih tamo, kao što ste rekli, tek ste 2 godine među njima. Da, da. Zbog čega ste se priključili? Pa zbog toga, jer volim inače rekreaciju, volim zdrav život, a inače lovkinja sam. Tako da puno pješačim, a radim u dječjem vrtiću sa djecom, tako sa malima. Puno sam sa djecom i... Jednostavno volim. To mi je zadovoljstvo. Žene su prihvatile. I žene su me jako lijepo prihvatile, te divne žene, ja kažem stvarno. Odbojka se igra, rade se vježbe, ali odbojka to ne može baš svako. Ali evo kako je Evica došla, pomalo servica, ovo ono, ide da. I... Ali najprije vježbamo. Da, vježbamo. Najprije vježbamo, onda zatim ide odbojka, košarka, već da. Što se gradi. 40 godina ste prigodno i obilježili, proslavili. 40 godina, evo u nedjelju smo imali stvarno prekrasno, zahvaljujući divnim ljudima. Od župana, načelnika, da nekog ne zaboravim, Marka Mličevića, predsjednika lovaca, dao nam je prostor u lovačkom novom domu, gdje smo se mogli okupiti mnogi dobri ljudi, sponzori 30 ih je, da sve ne nabra, da nekog ne izostavim. Dobili smo pečene prase, mi salatu, kolače, torte. Ali dobili naravno, vi ste samo salatu, jeli kao mi samo živ. Salatu, da. Da, ništa drugo. I voće. I voće smo, voće, da. Ali uglavnom i tamburaši su bili, jer mi osim toga volimo jako puno plesat i radimo to i pod rekreacijom i kola i putujemo često. Idemo na duže te
susrete Ožujske već godinama, Rovinj, Novigrad, Poreć i tako, i onda tamo uvek pripremamo neki program, ima tu i slika, mi smo bili i kaubojke i kabaljerosi, nosili smo gitare, ovi su svi gledali velike one šešire, kaže vidi ove znaju i svirat, a mi pojma nemamo, to je bilo u samo smislu toga programa. Koliko vas sad ima na treninzima? A, sad nas je manje zato što plaćamo dvoranu. To je sad po novom zakon takav da se plaća sat rekreacije 250 kuna plus čistačima 30 i sada je opao broj. Imali smo po 6 ekipa za odbojku, sad nas bude manje, ali oko 16 do 20 redovitih žena bude. A tijekom ovih 40 godina znali se neka brojka koliko je prošlo žena? 132 žene su prošle koje su bile sad, u nedjelju je bilo jedno 90-ak žena i sve su se podsjetile nekadašnjih ti naši susreta, druženja, sve su bile vesele. Osmih na licu, ja cijeli dan taj nisam jela, nisam i sad, evo još uvijek ono da sam se ušminkala ili nešto, ali zračila iz mene sreća jer sam vidjela sreću tih žena. Tijekom tih 40 godina je li bilo možda prilike, je li možda bilo želje da se i neki muškarac priključi možda? Pa neki su htjeli da bi rado bili u društvu tih žena, ali ja sam rekla može ako će suknjicu obući. A to onda su odustajali. A dobna populacija, postoji li možda neka granica ili? Da, nema granice. Kod nas je bilo žena i još uvijek ima starijih koje ako ne mogu igrati, one vježbaju ili dođe malo na razgovor. Ima do 70, mogla bi reći 4, tako 5 godina, 48. godište. Tako imamo par. Bakica, ova, gospođa Jelić, ili mi imamo žena koja dolazi iz Vinkovaca isto. Kod nas družimo se sa ženama iz Vinkovaca, iz Nuštra, Goca nam je još uvijek, Gordana Butiga nam još uvijek iz Nuštra dolazi, iz Mikanovaca starih gdje je Slavica Čurdinjaković, voditeljica udruge njihove s njima, iz Armine su nam dolazili iz Retkovaca, tako da je bilo, lijepa je dvorana, dobri uvjeti, kaja uvijek za sve što treba i nama je. Rekli ste ima i 38. godište čak. Znači ima. U Ivankovu ima. Da. Zdravo ima, se živi bome. Ima. To su žene isto ko možda s nekim problemima, ali pošto i sama sam išla nekad odem na fizikalnu, pa onda upotrebim te vježbice malo tim ženama kojim to jako dobro dođe. Ali najvažnije mislim da je to druženje, ta jedna komunikacija. Mi nemamo zločesti. One koje su zločeste bile došle, te su brzo i otišle. Uglavnom su one sve... One same odu. Kako kaže jedna naša Nena, kaže, mi ne smijem tako reći, ne ogovaramo. Kao da. Ne pričamo o nekome. Pa ne, nikada. Jer mislim da svako treba, ako može neku lijepu reč uputi, da je bolje i za onoga koji to upućuje i onaj kojem se upućuje. Dokad se mislite baviti sportom? Ja mislim... Do smrti. Da. Ako ću je mužiti. Dokle god... A svi mi. Baš neka teža bolest, hvala Bogu. Ja mislim da taj pozitivizam koji je kod nas, da to nas i drži, da svako ima u životu stresne situacije i možda i zdravstveni ovako, ali evo, to nas nekako drži. Rekreacija pomogne malo da se zaboravi na sve. Je, apsolutno, da se malo isključe žene. Hvala vama na današnjem gostovanju, puno što ste došli. I evo, za kraj možete poslati poruku zašto bi preporučili sport svima možda. Pa ja mislim prije svega zbog zdravlja. Dokle god se čovjek kreće, dotle je i sretan. A sreća je ta koja je pokretač. Naša grupa se zove Nada. Zbog ženskica koje su bile Nade, sad ima više Kaja. Ali Nada je ta koja... čovjeku daje, u stvari to je jedan lijek za naš organizam, da se nadamo u boljitak i da zaboravimo možda i stvarnost, da se radujemo, jer sportom se baviti ili vježbanjem znači da se očvrsnemo. Očvrsnemo tijelo, ali očvrsnemo i karakter, jer mi smo i duhovno tu produhovljeni smo, ja mislim, bude, da pazi se na malo izražavanje, da ne bude nekih neugodnih riječi i tako. Mislim da je to svakome jako potrebno. Ja vjerujem da je to svakome potrebno. Hvala vam. Šta sam ja rekla da ću reći? Hvala vam na današnjem gostovanju još jednom i želim vam još makar
40 da, godina. Da, imali smo jako jednu lijepu pjesmu, Ružana Mjevranić, koja je ovo uredala. To je posvećena našoj voditeljici. Povodom 40 godina da. Ne, i pjevali mislim, smo da, svi tu pjesmu. To bi možda dugo ne, trajalo, možda ali uglavnom je ona tako lijepo sročila. Dobro nam došli vi, ovdje se prisutni, najbolji susret je ženske rekreacije. Dobro se osjećamo i tek sad razumijemo kad sa nas vodila i za nas se borila. Sad je jako radosna, na sve je ponosna što su ovdje žene sve dio rekreacije. Mi igramo odbojku pa i vježbu poneku, a na kraju najljepše zajedničko druženje. Dolaze i vježbaju kod nas u Ivankovu, jedna pjesma započne, pridruže se odmah sve. Hvala tebi, Katice, naša voditeljice, što si za nas uvijek tu, pomoć pružaš svesrdno. Ako vas upitaju što ste tamo radile, ponosno im recite 40 slavile. One su imale krepapir suknjice, mašnice, žute i bile su pahuljice i to su pjevale. Sve žene su prihvatile pripjevi, svi smo bili jako sretni, veseli za to naše druženje. Evo, upravo je to i povod da smo mi ovamo došli. Evo, još jednom hvala na današnjem gostovanju. Mogu još neki savjet dati. Naravno. Jer obično, već kad sam prije bila, sam dala jedan savjet kako se riješiti komaraca, ali ja bih sad rekla kako se riješiti onih zelenih martina. Smrdljivi, moram tako reći, oni su živa napast nama na selu. Ništa, jednostavno ih pošpricate mlakom vodom. Hvala i to je sve. Koristan savjet za kraj. Evo, mi ćemo se, dragi gledatelji, oprostiti s vama uz još jedan prilog. Budite i sutra s nama od 16 sati. A slijedi prilog jedan veseli dječji pjesmom i plesom u veselom tonu. Počeo je dječji tjedan. Tjedan ispunjen mnogobrojnim dječjim radionicama diljem vinkovačkih vrtića. I čuo se, i to na zadovoljstvo svih prisutnih. S osmjesima na licima, glasovi najmlađih Vinkovčana izmamili su osmjehe na lica mnogobrojne publike. Za mnoge mališane bio je ovo prvi javni nastup. Marljivo su vježbali kako bi sve idealno prošlo. Što ste vi vježbali? A pjesmicu. Kakvu pjesmicu? Kako ide? Išli smo u školicu i Magarac i Kukavić. Vježbali smo, plesali smo, pjesmicu znamo i recitaciju. Pjesmom, plesom, zabavom počelo je obilježavanje dječjeg tjedna. Baš kao i svake godine prvog tjedna u listopadu. Najmlađi članovi društva imaju itekako što reći. I njihov glas je vrijedan, poručuju organizatori akcije Društvo naša djeca. Najviše uputiti na ta nekakva prava i obveze prema djeci i da djeca daju svoj glas i naročito participirati ostale sve uključivanje u različite aktivnosti koje provodi društvo naša djeca. Ovo nam je jedna od najdražih manifestacija koja se događa. Znači, dječji tjedan gdje evo, naša djeca u ovom jesenskom vremenu uvijek nam izmame osmijehe na lica. Ljubav djeci prije svega, moto je dječjeg tjedna. A što djeca vole? Kako se najbolje provode minute bezbrižnog dječjeg razdoblja? Igrati se. Zato da se boš izgrigati to i dogove, da naučiš neki sport i kad ideš na utakmicu i to u školu, meni je to baš drago. Meni su najbolje igre nogomet, legići i košarka. A nogomet je meni košarka i trčanje. Pa igramo se da smo, da je neko mačka, da je neko mama i tako. Ali ima i onih koji jedva čekaju da odrastu. A je li bolje biti dijete ili biti velik? Velik. Velik? Da. Znači ti ne voliš biti dijete? Ne. Pa zašto ne? Zato ne želim. Moj tata je nalaš školsko neba. A kada se postaje odrasli? Kad se prestaje biti dijete? S koliko godina? Može biti 6 i 5 i 4. Ipak će malo duže potrajati dječje doba. Razdoblje neprekidnog smijeha, zabave, igre i uživanja. Dječji tjedan u Vinkovcima obilježit će svakodnevne zabavne aktivnosti u vrtićima, a završavaju vodenim igrama u nedjelju. Pjesme i plesa ovaj tjedan neće nedostajati.